Rijeka se ovog ljeta tresla čak 14 puta, srećom bez tragičnih posljedica. Pojava jačih potresa i nije neko čudo, budući da je područje Kvarnera izrazito trusno. No, kako se razorni potresi ne mogu predvidjeti, za njih se treba što bolje pripremiti. Vježbom su to danas pokazali riječki i opatijski vatrogasci. U to se uvjerila Ida Balen. Nakon razornog potresa ostaju ruševine. Psi su najveća nada za preživjele. Rein je prva hrvatska vatrogasna članica. Za ovakve se situacije priprema od malena. Oni svojim njuhom osjete miris čovjeka i školovani su na taj način da detektiraju miris u teško pristupačnim predmetima, područjima, pogotovo u ruševinama, i onda svojim njuhom kad nanjuša čovjeka počnu lajati i svojim lavežom govore drugim vatrogascima gdje se ozlijeđena osoba nalazi. Nakon toga posao preuzimaju momci iz vatrogasnih postrojbi. Razradili su realan scenarij vježbe. U tom potresu došlo do urušavanja građevina, te smo izvršili spašavanje osoba iz dubina. Znači, one su bile zatrpane dijelom i armiranim betonskim konstrukcijama. Ne daj Bože ako dođe da jesmo spremni, mada za takve stvari se vrlo teško pripremiti. Naporno je i posao je vrlo, vrlo, i sam vidite, dosta težak, naporan, i on traje. Bilo da je riječ o pravim akcijama ili vježbama, opet su pokazali da ni nakon sezone požara nema predaha.